Poštovani gledatelji, dobrodošlicu želim u našu i vašu županijsku panoramu. U zadnjoj ovotjednoj emisiji ostanite s nama jer ćete saznati gdje je otvoren restoran u kojemu će raditi i osobe s posebnim potrebama, kako izgleda rat u Lašvanskoj dolini kroz izložbu predmeta iz toga razdoblja, tko je svoju inspiraciju tražio u kraljevskom gradu Bobovcu i kakav je to film među zadnjima snimao pokojni Vlatko Filipović. To je samo dio priča, krenimo redom. Domovinski rat u Lašvanskoj dolini naziv je sinoć otvorene izložbe u novotravničkom naselju Bučići. Autor je novotravničanin Velimir Bugarin. Izloženi su eksponati koji svjedoče o teškom vremenu 90. godina. Cilj je sačuvati istinu o Domovinskom ratu i prenijeti je na mlađe naraštaje. Izložba Domovinski rat u Lašvanskoj dolini upriličena je u dvorani Stare župne crkve u Bučićima, maloj župi novotravničke općine. Vidjeti što je to pripremio njihov sugrađanin Velimir Bugarin. Došli su brojni žitelji toga mjesta i njihovi prijatelji. Velimir Bugarin profesor je povijesti, etnolog i kulturni antropolog. Tijekom istraživanja i pisanja dviju knjiga posvećenih Domovinskom ratu, autor je prikupljao razne eksponate kao i priče koje se uz njih vežu. Izložba je podijeljena po segmentima, svjedoči o jednom teškom razdoblju života iz Domovinskog rata. Kako se o tom razdoblju u školama malo uči, autor kaže rado će prilikom posjeta učenika osnovnih škola održati prigodno predavanje. Izložba je nastala tijekom mog istraživanja proteklih 6 godina. Naime, bavio sam se istraživanjem ratne svakodnevice od Ravne Brčkog do Lašvanske doline, s tim da sam istraživao prvo dakle Novi travnik na monografiji Novi travnik između utopije i nostalgije, gdje sam istraživao ratnu svakodnevicu u suradnji sa kolegama na sveučilištu u Zadru na odjelu za etnologiju i kulturnu antropologiju. A zatim sam tu temu proširio na cijelu Lašvansku dolinu. I dok sam istraživao i prikupljao dakle građu, prikupljao sam i ove eksponate. Ovo su dakle svi eksponati iz ratnog razdoblja. Dakle, izložba je podijeljena na segmente, na različite dakle, segmente obrazovanje, ratnu, sve ono što se tiče ratne svakodnevice, do bojišnice, vojno-administrativnih poslova, higijene itd. Rat, bez obzira koliko je traumatično razdoblje za nas ovdje u Lašvanskoj dolini bio, ipak treba zbog ovih mladih generacija koje stasaju neopterećeni time svime, sačuvati sjećanje na to traumatično razdoblje. Jednostavno, bez obzira koliko je traumatično, ipak je to dio naše lokalne i zavičajne povijesti. Teško doći do svih ovih eksponata? Jako teško. Jedan dobar dio sam otkupio. Neki su eksponati bili poprilično onako skupi. Ovdje dakle, imate čak riblji konzerv iz te 93. godine od haringe, lanč paketa koji su bili poprilično skupi. Neke stvari sam na Piku tražio gdje su ljudi to zacijenili. Međutim, budući da je meni bilo potrebno za izložbu, odnosno neophodno, morao sam to otkupiti. Izložba Domovinski rat u Lašvanskoj dolini ostaje kao stalna postavka u staroj vjeronaučnoj dvorani u Bučićima, koju je cilj pretvoriti u muzej. Pa evo, prije svega, zahvaljujući rad Udruge Mladi Framarijan Šunć, Udruge Stari grad Kaštel, Udruge Moja zemlja Bučići, organizirali smo ovu izložbu autora Velimira Bugarina u ovom prostoru, zavjetnoj vjeronaučnoj dvorani Frfrane Zubića, koji se gradiše nekad davno vjerni štovatelj župljan župe Bučići, a evo ona je dozrela danas i za otvaranje ove izložbe u kojoj planiramo predstaviti eksponate koje je skupio i okupio profesor Velimir Bugarin, a u budućnosti proširiti ovaj stalni postav kako bi na neki način doprinijeli izgradnji možda čak i muzeja ovdje u Bučićima. Pa konačni cilj je dakle da okupimo što više mladih ljudi kasnije kroz suradnju sa obrazovnim institucijama, da li pohađanje učenika organizaciji satova povijesti, jer planiramo tu kroz neke aktivnosti osposobiti knjižnicu, urediti ovaj cijeli prostor, obogatiti sa novim sadržajem, tako da evo ovaj prostor na neki način zaživi u ovom kulturnom dijelu. Ovo je stara župna crkva župe Bučići koji evo, 1937. godine se gradiše župljani, a ove godine i prošle godine počeli su obnovu stare župne crkve, ovog starog vjeronaučnog doma, a isto tako i sve okoline oko župne crkve, s obzirom da je potreba restauracije svih dijelova oko župne crkve kako bi ona bila
ovako, s druge strane, na neki način u funkciji posjetiteljima i da bude u funkciji jednim dijelom godine kako to već planira u organizaciji župe. Plan aktivnosti je sljedeći, dakle, da uz komunikaciju sa obrazovnim institucijama, obrazovnim ustanovama, organiziramo posjete kao i drugih zainteresiranih skupina u odnosu na ovu izložbu koja govori o sjećanju na ratnu svakodnevnicu u Lašvanskoj dolini, o tuzi, boli, radosti, svemu onome što smo proživljavali 9 mjeseci potpune blokade i opsade u ovom prostoru, a gdje naravno uz svu tu bijedu i neimaštinu bilo moguće, a i nemoguće u nenormalnim uvjetima organizirati normalan život uz prehranu i leću u svakodnevnim obrocima i ponekad zrno graha. Evo to ta izložba danas predstavlja ovdje, da imamo na neki način prikaz onoga na koji način su naši ljudi ovdje opstali, na koji način su preživjeli, a evo i mi kao djeca u to vrijeme, kako smo se u ratu igrali rata, kako smo u tim teškim trenucima doživljavali i bol i radost. Postavkom izložbe koja pokazuje različite segmente života tijekom ratnog razdoblja, cilj je sačuvati povijest za mlađe naraštaje i ne dozvoliti da im drugi nameću istinu poručenu iz Bučića. U sklopu Centra za djecu i omladinu s posebnim potrebama Los Rosales u Mostaru danas je otvoren restoran u kojemu će pokazati što mogu vrijedni i posebni ljudi. Aldijana Morić je djelatnica novootvorenog restorana Lonato u okviru Centra za djecu i omladinu s posebnim potrebama Los Rosales. Ovaj posao za Aldijanu je ostvarenje sna. Nikad prije nije radila i svoju sreću ne može riječima opisati. Ovdje mi je lijepo, danas otvara taj restoran. Ja sam ovdje počela raditi i danas goste dočekivam. Večeras će koncert biti. Što radite? Radimo, pravimo pite, pravimo onda kolače, pravimo čorbe, sve. I sad ćemo mi to, oni će nama stavljati na tacne, mi ćemo gostima tamo servirati. I ovdje mi je lijepo i sve. Više volim ovdje da radim, već šta ću kući da sjedim. I što ćete od prve plaće? Od prve plaće kad dobijem kupit ću sebi garderobu i cipele. I miri se sve to. U restoranu će raditi 6 osoba s invaliditetom uz 2 konobara i 1 kuhara koji su osobe bez invaliditeta. Ukoliko ljudi prepoznaju kvalitet rada, to će im dati i neke nove mogućnosti. Ovo mi znači mnogo. Uživamo ovdje. Jedva čekam kad ću doći od kuće vam. Jesi ikada igdje prije negdje radila? Nisam. Ovo mi je prvo radno mjesto. I meni ovo puno znači da se ovo otvori i da mi počnemo raditi. Prije 3 godine su volonteri iz Holandije, iz jedne humanitarne organizacije koja se zove Just Sophie, su došli u centar Los Rosales i tada smo krenuli sa ovom idejom. U stvari tada je centar Los Rosales dobio kuhinju i kantinu koja je bila prilagođena za naše korisnike, a ujedno je bila i 5. radno-rehabilitaciona radionica za korisnike centra Los Rosales. Kada smo ostvarili taj cilj, nismo stajali nego smo išli dalje i došli smo na ideju zašto ne da probamo da pružimo mogućnost osobama sa invaliditetom da i oni se okušaju da dobiju ono da kažem to neko da ostvare to pravo, to je rad. Za širenje projekata za kvalitetniji život osoba s posebnim potrebama zanimanje je pokazala i donatorica iz Nizozemske koja se s centrom Los Rosales susrela prije 4 godine. Prije 4 godine sam upoznala Mirnu i s njom sam dogovorila jednu suradnju. Nije vjerovala da ću se ponovno vratiti, ali sam došla kako bi surađivala s njom uz organizaciju Just Sophie, koju sam te godine i osnovala. Mirna je imala prijedlog da napravimo za djecu mjesto gdje mogu objedovati, međutim projekt se proširio na nešto veće. Iz toga je izašao projekt Lonato, što znači snaga čovjeka. Neke od djelatnosti socijalnog poduzeća su i izrada suvenira i rad na CNC uređajima. Los Rosales danas broji 30 korisnika starosti od 2 do 40 godina. Restoran Lonato radit će od četvrtka do nedjelje od 13 do 19 sati. Ovdje u Mostaru, blizu ovoga doma Herceg Stjepan Kostača, svoj dom je imao i poznati BH redatelj, scenarist i sveučilišni profesor Vlatko Filipović. Nažalost, napustio nas je u svibnju ove godine, ali za sebe je ostavio jedan film poseban stanovnicima Hardomilja pored Ljubuškog. Mnogo opusa je iza sebe ostavio Vlatko Filipović, a nažalost neke ideje kojih je uvijek imao više nego vremena i sredstava otišle su s njim.
no jednu je ipak uspio realizirati. U živopisnom zavičajnom domu na Hardomilju prikazan je dokumentarni film Hardomilj od davnina. Riječ je o uratku koji je nastao u koprodukciji Udruga Baština i Hrvatske uzdanice Mostar, to jest Huma. A inače cilj je filma, naravno, kao jedan kulturni događaj, da imamo monografiju o Hardomilju, napisanu knjigu, i ja sam došao, eto, kao predsjednik ove udruge Baština, došao sam na ideju da bi dobro bilo da imamo to i u elektroničnom obliku, mislim na filmu, jel, dokumentarno. I da sam nazvao, stupio kontakt sa pokojnim Vlatkom Filipovićem, koji je se rado odazvao uz napomenu da je to prvi film koji radi za ovamo i da se osjeća kao dužnik, ne neki način za dužnik, jer ono što je radio, radio je dole u istočnoj Hercegovini. Ovaj film po formatu izlazi iznad dokumentarističkog. Redatelj ga je zamislio kao uvod u daleko širu povijesnu priču o igranom filmu koji je udruga HUM, čiji je Vlatko bio član, već najavila. Ono je o kraljici Katarini. Snimanje počelo još u ljeto 2016. godine. Mislim, malo ko ne poznaje i nije čuo za Vlatka Filipovića, to je jedan od naših najuspješnijih scenarista i redatelja, posebno u dokumentarnom. On ima i dva igrana filma, ali posebno u dokumentarnom programu preko 40 dokumentarnih filmova. Mi smo iz Huma, zahvaljujući prijateljskoj udruzi iz Ljubuškog Baštini, došli do ideje da evo zajedno se upregnemo i angažiramo Vlatka na snimanje jednog filma o Hardomilju, o starom Hardomilju, Hardomilju od davnina. Vlatko je prionuo na taj posao nevjerojatnom energijom. To je bilo do zadnje trena njegovog života. Mi smo mu poslužili kao logistika, kao producenti, koproducenti. Napravio je zamisao, nažalost nije uspio provesti do kraja. Mi smo, evo sada s montažom, praktično završili film i želja nam je bila da ga promoviramo ovdje u samom Hardomilju normalno. Ljudi umjetničkog pogleda lako nađu zajednički jezik. Osobno prijateljstvo i profesionalnu suradnju razmjenjivali su čovjek od filma i čovjek od kazališnih dasaka. Opet sam učio i prepoznavali smo jedan u drugome određenu kvalitetu. I ja u njegovom resoru, on u mom scenskom resoru, ali to su dvije bliske umjetnosti. Mislim, i on svojim filmom priča priču, kao što mi na pozornici, isto da li sami ili sudjelujemo još s nekim u pričanju priče, tako da nas je taj fah negdje, osjećali smo se dijelom cehovski povezani. Što se tiče starog Hardomilja, tu postoje samo dvije kuće gdje stalno žive. Ljudi su se preselili 60. godina, ljudi su se preselili uz rijeku jer nije bilo ni struje, onda išli su bliže rijeci gdje je bila električna energija, gdje su bili putevi, veza sa Ljubuškim i škola i tako dalje. Tako da su biti u životni uvjeti, su ljude nagnali da se preseli, iako to nije daleko od ovako zračne linije, kilometar i pol, dva, to je. Pa je cijelo selo spušteno u tri zaseoka i raspoređeno uz rijeku Trebižan dolje. A ovdje ljudi dolaze uglavnom na vikend i malo eto ispoštovanja prema, ima groblje, ima crkva gdje se misa održava i groblje gdje su naši preći ukopani, pa dolaze u znak zahvalnosti, pomolice i tako malo obići. Moja majko, najgora je kletva radit polje u sred vrela ljeta. Samo kopaj od zvijezde do zvijezde, dok na jesen vode ne dojezde. Moj se dragi pali da je gazda, a u polju na nadnici vazda. O toj njegove energije može se pričati nevjerojatno. Neki će reći ovo je zadnji njegov film. Jedan od zadnjih, jer on je radio paralelno i na još jednom projektu, velikom projektu, projektu filma o kraljici Katarini, velikom povijesnom igranom filmu koje je ova naša udruga planira raditi, već je pripremno u fazi, puno toga i uradio. Vlatko je napravio skoro najviše scenaristički, a i snimio je već nekoliko scena i kadrova u tom filmu. Dakle, i tu je ostavio traga, a o tom filmu će se tek čuti. Hutovac, pjesnik Ljubo Krmek, pjeva. Nekih mnogi pogledi prate, nek proslave nas Hrvate, nek se poneke i doma vrate.
Hutovci dižu spomenik uskotračnoj pruzi između željezničke stanice, groblja i crkve. Na spomeniku piše: Uskotračna pruga 1901-1976. godina. Nekad nas je požurivao, nije shvaćao naše nemogućnosti koje su uvijek bile objektivne, vezane za materijalna sredstva i tako. Pomagali smo, vozio sam ga nekoliko puta na naše simpozije, izlete vezane uz kraljicu Katarinu, u Srednju Bosnu, ovdje, ondje. Tako da je to bilo. Onda sam pod kraj već osjećate koliko mu je god mozak bio izrazito svjež i pun ideja. A onda kad je tijelo počelo propadati, onda sam morao nositi više dekica i deka i tako dalje. Nije to teško padalo. Zajedno s Humom uspio je realizirati još jedan od svoja dva posljednja dokumentarna filma, onaj Od Gabele do Huma, koji sadrži zanimljive scene, a one govore o ovom vječitom sjecištu civilizacija i religija. Vlatkova poruka je ipak optimistična i glasi: nikada odustati i odreći se svog identiteta i svoje zemlje, a stalno tragati za modalitetima koji će ga realizirati. Ono što sam spomenuo jednog juru, to je film koji radim, zove se Hardomilje od davnina. Zašto? To je onaj što je rekao, ti si iz Istočne Hercegovine, puno da su ga snimao, a iz Zapadne ništa. Rekanem, nije ništa, ima, znam da ima, ali hajmo napraviti film o Hardomilju. I tad sam krenuo oko Hardomilja i imam namjeru to raditi, to završiti, pa onda kraljicu Katarinu prihvatiti. Možda u međuvremenu napravim film o Hutovu, jer me stalno vuče, stalno onaj... Znate, napravio sam jednu anketu, da se ne zna da je anketa. Pitao sam mještane. Hutova. Hutova. O povijesti Hutova, koju sam ja iz knjiga, sad ne znaju. Sva drama je bila strašno velika jer je ona otišla kod sestre da se pozdravi jer ima trudove. E onda je ona samrtnom grču rodila dijete koje nisu smjeli probuditi jer nema ga ko dojiti. I ja sad shvatim, cijelo selo nema dojilje, nema. Doktor je pitao, ima li u susjednim selima? Onda su se ljudi zgledali pa konstatirali da nema. Kako je to vrijeme mog djetinjstva u kome nema djece? Prije par godina počele su se pojavljivati prve snimke neke tamo klape, pazite, klape s Novog Zelanda, koja pjeva hrvatske pjesme. Bilo je to neobično samo po sebi, a danas smo došli do toga da ih imamo priliku sresti u Hercegovini, što ste, vjerujem, i vidjeli u našem programu ovoga ljeta. Evo kratke priče s njima i o njima. Reka sam ja, nema tu sriće, sine moj, vrati se ti. Prvo, tko su Samoanci? Polinezijski narod Samoe, otočne države u Tihom oceanu do 1997. zvane kao Zapadna Samoa. Nalazi se otprilike pola puta između Havaja i Novog Zelanda. Služe se s dva jezika i oba su službena, samoanski i engleski. Broj je više od 300.000 pripadnika. Prvi kontakt s Europljanima doživjeli su u ranom 18. stoljeću. Kao i kod većine drugih naroda Južnog Pacifika, velika većina su kršćani, a preko 90% ih odlazi u crkvu svaku nedjelju. Mnogi primijete njihov važan običaj tetoviranja noga među mladim ženama, a sličan običaj postoji i kod muškaraca. Također, njihova naizgled pretila građa je dobrodošla za mnoge sportove, od borilačkih do ragbija. No vratimo se mi glazbi i našoj klapi koja živi u Oklandu. Klapa je osnovana i njeguje samoanski a cappella zvuk. Nastupili su na raznim događajima u hrvatskim i pacifičkim krugovima. Na festivalu dalmatinskih klapa u Omišu 2013. nastupili su kao gosti otpjevavši nekoliko pjesama Vinka Coce. Na 15. Međunarodnom festivalu folklora u Velikoj Gorici nagrađeni su za najbolju vokalnu izvedbu.
U srpnju 2015. godine s hrvatsko-novozelandskim folklornim ansamblom Kralj Tomislav i jednom maorskom skupinom imali su turneju po Hrvatskoj. Spomenuti ansambl, to jest njihov voditelj Goran Kačunov, ove ljude je približio i hrvatskoj pjesmi. Tako ujedinjeni nastupali su i u Međugorju te na Hercegovačkom kulturnom ljetu, a ove godine smo ih slušali na Blatničkim notama dobrote. Nas su odavno kupili izvedbom pjesme Moja Hercegovina, a u Zagvozdu čak jedan trg je imenovan po njima. Kada sljedeći put budu u vašem gradu, učinite si uslugu i poslušajte ih. Nećete biti razočarani. So it's very satisfying and interesting to see you here in Blatnica. Is that because of Mate Bulić or? Yes, so Zadovoljstvo je i zanimljivo vidjeti vas ovdje u Blatnici. Je li to zbog Mate Bulića ili? Da, veliki smo fanovi Mate Bulića, posebno pjesme Moja Hercegovina. Pjevamo je svugdje po svijetu, a također smo tu zbog Ruže koja je odavde i vodi hrvatski radio u Brisbaneu. Stupila je u kontakt s Matom, rekla da dođemo i eto ga, to je cijela priča. Jeste li u Hercegovini samo ovih par dana ili je to dio šire slike? Ne, samo smo ovdje radi ovoga došli. Onda idemo na Thompsonov koncert u Široki Brijeg na Veliku Gospu i ostatak je uživanje u domaćoj gostoljubivosti. Želimo se i dobro provesti, ne možemo pjevati cijelo vrijeme. Što pjevate večeras za našu publiku? Pjevat ćemo najvjerojatnije Moja posljednja i prva ljubav od pjevačice Doris i Croatio iz duše te ljubim, jer je to bila prva pjesma koju smo naučili. Mislim da ćemo je pjevati. What's her name? Doris. And Croatio iz duše te ljubim, because that was the very first song that we learned. And yeah, I think that's what we're singing. Samo duo, samo Ana i večeras to zvolite nam da vam otpjevat Moja posljednja prva ljubav. A moja veliki pjesak, još jedan put molim vas. Sad živim ja, sad te umreću i sve dok živimo tebi pjevat ću. Is it a big struggle to learn so many words, so many consonants and so on? Je li velika borba učiti toliko riječi, toliko samoglasnika, suglasnika i tako dalje? U početku da, prva pjesma Croatio iz duše te ljubim, za nju nam je trebalo skoro pola godine za naučiti jer je dosta strana našemu jeziku. Sada je lakše, pokupimo pjesmu u 20 minuta, pola sata. Učili smo jednu pjesmu na putu ovamo, zove se Zlatne strune. Zlatne strune actually was the song I was learning just now, yeah. I svako svitanje zore gorevo, koliko je vino kod tebe što pijem ga i ja. Kamen tamo gdje rođen sam ja. Like because he speaks quite a bit of Croatian during our concerts. Yeah. A lot of people afterwards will come up to me and start speaking Croatian. On zna bolje, kako moj brat priča dosta hrvatski na koncertima i poslije kada nam prilaze ljudi i razgovaraju. Razumijem ponešto, ali nisam slobodan razgovarati. Uključim engleski, a onda mi kažu, oh, idemo pričati s njim. Recite nam koliko ste od jezika naučili pored tekstova pjesama. Očigledno, prvo se naučeno je ružnije riječi, ali među prvim stvarima smo naučili ono što ide prvo u svakome jeziku. Pozdrav, drago mi upoznati vas, hvala, molim i tako dalje. Iskreno, toliko ja znam, jer dosta vaših riječi lokalnim stanovnicima Novog Zelanda zvuče kao tarara. Tako nam zvuči kad govorite. Malo me plaši govoriti, neću lagati. Trudim se najbolje što mogu, ali nekad jednostavno ne ide. I'm not gonna lie, I try my best at times, but sometimes it just doesn't work, you know? Allah ke bilo bi, da si tu ja mi, da te ne poznam, da te ne znam.
Can you say who discovered first your songs here in Croatia? When it became? Možete li reći tko je prvi otkrio vaše pjesme u Hrvatskoj? Kada je to postalo boom, tako zanimljiva pojava? Išlo je u više valova. Prvo u 2013. kada smo došli tu, pa 2015. kada smo opet bili, ali najveći je bio prošle godine prije finala svjetskog prvenstva, kada je izišao video mene, brata i ostalih s pjesmom Nije u šoldima sve iz automobila. To je bio veliki boom za nas. Tada je krenulo, ali cijelo putovanje je nevjerojatno. Uživamo u svemu. Selektivna izložba Fundus Art Kolonije Borovica iz Vareša biće otvorena večeras u galeriji Kraljice Katarine Koseć ovdje u Mostaru 19 sati. Voditelj likovne kolonije Borovica i njezin ideni pokretač, vareški slikar Stjepan Šimić Pepi, koji nam je dao kratku najavu. Večeras ćemo ovdje u Mostaru, točnije u Kosači, dobiti dašak sjevernih krajeva ove države. Meni osobno egzotičnog kraja Vareškog, Bobovca, gdje nisam nikad bio, ali ću zato sa zadovoljstvom pogledati radove koji su nastali u tome prekrasnom ambijentu. Njih će nam predstaviti danas gospodin Stjepan Šimić, Pepi, možemo vas tako nazvati. Dobar dan i dobro vam došli. Dobar dan i dobar dan gledateljima televizije Herceg Bosne. Hvala o njihovo ime. Vi nama kažete što ste to nam donijeli u Mostar. Ne jedan umjetnik, ne dva, tri, nego puno njih koji su zapravo donijeli svoje radove, nastale u različitim okolnostima, na različitim lokacijama, a povezali ste ih sve u jednu priču. Pa ovako, likovna kolonija u Borovici je međunarodnog karaktera i ona već 5 godina djeluje u okolici grada, kraljevskog grada Bobovca u Varešu, na prostorima sela Borovce, znači oblast je zahvaćena neposredno uz staru tvrđavu, stari grad Bobovac. U ovih 5 godina kroz koloniju je prošlo 50-ak likovnih umjetnika, kipara, grafičara, slikara. Međunarodnu koloniju, da naglasimo. Da. Iz Austrije, Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Bugarske, Srbije i tako dalje. Mi smo ponosni na tu koloniju. Ovdje večeras u Kosači predstavljamo selekciju radova iz Fundusa Art Kolonije Borovica. Umjetnički savjet likovne kolonije je odredio nekih 27-28 umjetnika sa 30-ak dijela. Umjetničkom savjetu su bili priznati slikari, evo ovdje hercegovački, Željko Koren, Mišel Stojanović i gospođa Vesna Davidović iz Slovenije. Strogodabir, neki su bili malo liberalniji. Moj zadatak je bio da to nekako povežem i usmjerim u jednu kolekciju koja će biti predstavljena ovdje. Malo prije smo razgovarali prije snimanja o onome starome stilu, kako likovna kolonija kada se umjetnici skupe u Van Goghovom stilu, najbolje je to negdje autentično u nekom prirodnom ambijentu gdje spavate i radite u isto vrijeme. Pa kako to izgleda kada se umjetnici skupe u jednom takvom mjestu koje za sebe na leđima ima ipak dosta povijesti i to značajne? Pa evo, u začetku kolonije moja ideja je bila da se baš usmjerimo na one početke kada su, ajmo reći, parijski umjetnici i drugi bježali iz tih gradskih sredina u seoske sredine. Znači, bez hotela, bez nekakvog glamuroznog smještaja i nečega, nego čisto bijeg iz grada u neke pročišćene predjele gdje bi oni u prirodi oslikavali svoja djela. Tom idejom, na nagovor evo pokojnog kolege Franje Primorca i Ante Brkića, koji su začetnici ove kolonije, mi smo u okolici Bobovca pronašli sve što jednog slikara ili umjetnika može nadahnuti. To je kako
njegova povijest na značaj u negdašnje vrijeme, tako isto njegov tragični pad, rušenje, devastacija, ali isto tako i ona ljepota prirode i okruženja gdje je bosanska država bila najjača, gdje su kraljevi imali svoje dvorove, stolno mjesto, izletište kraljeva Borovica je nazvana po tome, i gdje su imali bogatstvo i rudno i šumsko i privredno i sve ostalo. I stolovali su, bili su suvremena država u tom periodu. Neki kažu čak na zavidnom nivou je dvor na Bobovcu bio u tom periodu, tako da evo i mi u okviru ove suvremene umjetnosti nekako pokušavamo revitalizirati, dati mu na značenju njegovom, ali isto tako uputiti da Bosna i Hercegovina može djelovati, razvijati se kao suvremena država u okviru Evropske unije i u okviru okruženja u kojem se nalazi. Zanimljivo ste to kazali, ja bih se nadovezao. Evo, toliko je peripetija bilo, recimo, kroz povijest, pa i danas otimanje, čije što. I zanimljivo je meni posebno i taj Vareški kraj i grad Vareš sam po sebi, gdje je bila neka teška industrija koja je propala. I onda se nekako kao da su se oči otvorile, sad smo opet na početku, imamo lijepu prirodu oko sebe, imamo vodu, idemo nešto napraviti. Kako živi, recimo, taj kraj kroz vaše oči, njegovi ljudi? Pa evo, iskreno da vam kažem, Vareš je grad koji je nastao nakon pada Bobovca. On je u povijesti poznat i mnogo ranije kao manje naseljeno mjesto koje se bavilo rudarstvom, ali osmanskim osvajanjem Bobovca, padom Bobovca, povlači se pučanstvo s tih teritorija na Dubošticu, na Vareš, i onda nastaje eksploatacija rude kakva jest. Austro-Ugarska isto osvajač kao i Turska, kao i Osmanlije što su bile, i oni su doveli su tehnologiju koja je bila suvremena u to vrijeme, ali su oni bili sigurno naši osvajači, netko ko je koristio. Vareš je i dalje bogat. Evo, tijekom naše bogatstvo, osim Bobovca koje mi pripada nama, Varešanima, koji ga nosimo u srcu i dijelimo sa svima, bez obzira, nama je drago kad ljudi dođu bilo odatle, svojataju ga, ponesu dio Bobovca sa sobom. Znači, povijest je uvijek različita, interpretiraju je jedni drugi znanstveno, neznanstveno, povjesničari tu nisu složni u tome. Ali je ideja Bobovca interesantno još ono nepovrediva, znači drago nam je da svi se osjećaju da je Bobovac njihov. Tako isto i Vareš. Vareš je prije rata imao 27 nacionalnosti koje su dolazile tu radi industrije, radi obrta, radi zanatstva, i mi smo sazreli kao jedna multinacionalna sredina. Bosna i Hercegovina treba ići tim putem. Evo, ja se nadam da će večeras publika prepoznati zanimljivost ove izložbe, i što reći nego hvala na razgovoru i sretno. Hvala i vama. Nakon Stjepana, sada Ana Šimić, a Anu ćemo zamoliti da nam da svoj stručni osvrt na večerašnju izložbu, na kombinaciju zanimljivih radova. Čini mi se da je u pitanju slična tehnika, ali možda se i varam. Znači, ovdje imamo prikazano oko 30 radova iz fundusa Art kolonije Borovica. Iako je među radovima bilo dosta fine art umjetnosti, što bi se reklo, odlučili smo se na malo suvremeniji pristup, znači nešto modernije i nešto da izađe malo van okvira klasičnog pejzaža koji se inače radi na art koloniji. Ovdje smo uklopili dosta različitih stilova, različitih umjetnika, i jako je lijepo, čak i poželjno vidjeti kako jedna individua može isti motiv prikazati na različit način.
Možemo li izdvojiti nekoga, imamo tu i naših ovdje lokalnih, hercegovačkih, ali budući da smo spomenuli kako je međunarodna izložba bila, a međunarodna zapravo kolonija u Borovici, imamo li ovdje značajnijih umjetnika van granica Bosne i Hercegovine? Naravno da imamo značajnijih umjetnika, imamo umjetnice iz Slovenije koje su naravno dale doprinos svojoj ovoj izložbi, imamo i umjetnika iz Hrvatske, iz Bugarske i tako je lijepo vidjeti tu jednu međunarodnu suradnju kako je okupljena na jednom mjestu. Imamo čak i dizajnere koji su radili isto na koloniji. Da, imamo jednu dizajnericu iz Slovenije koja je na poseban način uradila to svoje dijelo. Imamo i puno različitih tehnika, evo spomenuli smo Tomislava Zovku koji je action paintingom, odnosno prskanjem, stvorio jedan lijep motiv. Imamo i umjetnika koji se bave nekim tehnikama kao što su lazorno, pastozno odnos, imamo i nekih tamnih radova, ali sve to ima svoju čar i svoju draž i sve to uistinu pokazuje cijelu bit te kolonije u Borovici, a to je druženje, međusobno povezivanje za nešto dobro, a to je pomoć Borovici i ta plemenita svrha. Jasno. A ako se ne varam, večerašnju izložbu ste obogatili vi jednim svojim radom, jel tako? Naravno, da jesam. Motiv i tehnika za nas. Tehnika je akril na platnu, klasična tehnika. To je to. Tko želi neka dođe vidjeti, jel tako? Upravo tako. Eto, imamo hvala puno na izdvojenom vremenu. Pozivamo se u publiku večeras ovdje od 19 sati. Ja bih čak kazao nešto nesvakidašnje. Jedinstveno, bar meni, nisam vidio ovakvu kombinaciju dosad umjetnika i ovih motiva. Da, pomno selektirana izložba da se prikaže u biti koliko toga mi možemo pružiti, a nije često da se nešto ovako desi na ovim prostorima. Poziv na izložbu ste dobili, vikend je pred nama. Nadam se da neće proći unutar četiri zida na kauču, jer zašto i bi, pored toliko zanimljivih događaja oko nas i još uvijek lijepog vremena. Ugodan vikend i svako dobro, do druge prilike, doviđenja.